Na današnji dan prije tačno 20 godina svečano je otvoren obnovljeni stari most u Mostaru, nešto više od deceniju nakon što je ovo remek djelo osmanske arhitekture iz 16. stoljeća i arhitektonski dragulj srušen projektilima Hrvatskog vijeća odbrane sa Mostarskog brda Hum. Stari most u Mostaru izgrađen je 1566. godine i bio je najveća lučna konstrukcija tog doba u svijetu. Dao ga je sagraditi sultan Sulejman Veličanstveni. Građen je povjerio osmanskom graditelju Mimaru Hajrudinu. Tokom rata u Bosni i Hercegovini je uporedne dvostruke agresije na Mostar između 1992. i 1995. godine stari most je bio meta artiljerijskih napada. Granate ispaljene sa položaja srpske vojske u proljeće 1992. godine oštetile su luk mosta, dok je poznata kula Čardak na njegovoj zapadnoj kapi u potpunosti izgorjela. Nakon dvodnevnog granatiranja s položaja Hrvatskog vijeća odbrane, stari most je srušen 9. novembra 1993. godine. Tada je gotovo potpuno uništena i historijska jezgra grada u njegovom okruženju. Inicijativu o obnovi odmah po završetku rata pokrenuo je tadašnji gradonačelnik Mostara Safet Uručević. Obnovljen je i ponovo otvoren za javnost 23. jula 2004. godine, a od 2005. godine stari most je dio UNESCO-ve svjetske baštine. Obnova simbola grada na Neretvi trajala je punih 6 godina. U Bosni i Hercegovini je mnoštvo lijepih mostova, ali čini se da nigdje nema tako jake emocije i veze između ljudi i jednog mosta kao što je to slučaj u Mostaru. To potvrđuju i Mostarci koji na pitanje kako su podnijeli rušenje starog mosta kažu tog dana kao da nam je ubijen najmiliji član u našoj porodici. Danas je stari most jedan od najznačajnijih kulturno-historijskih spomenika, ali i turističkih simbola Bosne i Hercegovine. Stari most je svjedočio lijepim i teškim vremenima, ali je ostao i ostaće simbol snage, otpornosti i jedinstva. Njegova ljepota i značaj nadilaze granice Mostara, podsjećajući nas na važnost očuvanja kulturne baštine i zajedničke historije. Stari most nije samo struktura od kamena, već živi svjedok prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, svjedok nade za generacije koje dolaze. Yeah.